jedan. A danas je najavljena i hrvatska proizvedba bajke za djecu Žar ptica, a koja će biti prikazana na Osječkom ljetu kulture i to u ponedjeljak 9. srpnja u dvorištu Franjevačkog samostana. Žar ptica za ovu prigodu napisala je Magdalena Lupi Avar, a prema motivima ruske narodne bajke režirao je Lovrenc Kiru, scenografiju potpisuje Stefano Katunar, koreografiju Žak Valenta, a kostimografkinja je Manuela Paladin Šabanović. Ponešto o predstavi moglo se čuti na današnjoj konferenciji za novinare dječjeg kazališta Branka Mihaljevića, koja će izvesti ovu proizvedbu. Jako je teško režiseru objašnjavati svoje predstave. Ja bih najdje da vi to dođete, da vidite predstave, nego ne objašnjavam šta se događa i tako dalje. Ali otprilike priču znate, sadržaj znate, ali mi ćemo vas samo iznenaditi što smo mi malo tu priču proširili. Ali mi ćemo vas iznenaditi likovnošću predstave. Čulo se ponešto i o kostimima. Pokušali smo napraviti nešto novo i drugačije, nešto što se ne referira, recimo na neke već viđene slikovnice, bajke, nešto što već imamo u nekakvoj memoriji i vizualnosti. Stoga kakvi su kostimi ostaje za vidjeti na premijeri, ali čini se bit će bajkoviti, kao i scenografija za ovu predstavu. Prostor samo nadopunjujem, parafraziram, citiram u tom određenom kontekstu predstave. I koliko smo uspjeli svi to skupa, ćemo vidjeti. Mislim da jesmo, da će biti, da će publika svim tim zajedno s cijelom vizualom onako biti povučena. U predstavi će zaigrati cijeli ansambl Osječkog dječjeg kazališta, a osim na premijernoj predstavi, u ponedjeljak osječka publika moći će pogledati i u nedjelju, kada će biti izvedena generalna proba, te utorak kada će biti reprizna predstava. No za predstave u ponedjeljak i utorak bit će potrebne besplatne ulaznice, a koje se mogu podići na dan predstave u Muzeju Slavonije i to u vremenu od 10 do 12 i od 18 do 21 sat, odnosno dok sve ulaznice ne budu podijeljene.